da u kuriju pišu ovdje. Tako, da li ste uopće član SDP-a? E, to je isto provjera. Da, e, pa pitat ćemo kolegicu da li je još uvijek član ovdje. Znači, mala bi na 8, 8, 1, 6, 7, 2, 9, 6, 7, 2, 9. Ne platili sve kad da. Samo mi provjeme, samo mi provjeme. Članarina ili članarina plaćena. E, dobar dan, kolegice Mirela Elizabeta Kobešćak iz izborne komisije Donji grad. Evo, k nama je pristupio gospodin Peđa Grbin, pa molim vas, provjerite ga. Može, hoće... Za minutu. Ok, čekam, hvala. Pozdrav. I to je to. Hvala vam. Hvala. Doviđenja. Pozdrav.